počasti, bo, strop! I ove godine odana počast svima koji su svoje živote utkali u slobodu Hrvatske. Zadarsko zaleđe, vojno-redarstvena operacija Maslenica, herojska priča o oslobađanju okupiranog hrvatskog teritorija. Među herojima koji su zaslužni za obranu domovine su i oni, članovi 3. bojne, 3. gardijske brigade Kobre iz Slavonskog Broda. A Maslenicu ne može se zaboraviti. Sve kad bi se htjelo, ne može se. Obitelj Majetić na prvoj liniji obrane Zadarskog zaleđa izgubila je u jednom danu oba sina. Ivica 21, Ante 20. To kao da je jučer bilo. 28 godina. 1.2.1993. vrijeme je stalo. Vrijeme je stalo za obitelj Majetić i brojne druge koje su platile najskuplju cijenu slobode i samostalnosti Hrvatske. U samo 72 sata u akciji Maslenica oslobođeno je gotovo 100 četvornih kilometara do tada okupiranog hrvatskog teritorija. Poginulo je 127 branitelja, od toga 16 iz Slavonskog Broda. Ivan kaže, godinu dana poslije prvi puta otišao je na obljetnicu. 94. prvi put sam bio, ali kako bi sada mene pogrešno neko shvatio, svake godine čekamo taj dan da odemo tamo. Koliko god je teško? Koliko god je teško. Ima još par majki i jedan otac koji svake godine idu, svake godine smo išli. Teško je, ali ako ne odemo mi tamo, ko će drugi? Iz Slavonskog Broda za Maslenicu već dugi niz godina ide se zajedno. Svake godine idemo, organiziramo tu našu bol, dijeli s nama i naš župan. Svi oni žale svoju djecu, svi oni vole svoju djecu. Samo i opet kažem, neko čvršći, neko malo manje čvrst. Ali kad budemo zajedno, nekako nam je ipak lakše. Poštovanje na koje nailaze članovi obitelji poginulih branitelja u Zadarskom zaleđu, kaže Ivan, ne da se opisati riječima, odlaze tamo svake godine. Roditelji Broda kad dođu u Zadar, oni nas ko predsjednika dočekaju. Nema sela u Kašić, nema gradića da nisu na spomeniku. Po 1500 ljudi bude. Samo kažem. No, nažalost, nije svugdje tako. Hrvati povijest brzo zaboravljaju. Mislim da je ovih 28 godina sve zaboravljeno. Ja ne sjećam se kad je neko na groblju posjetio u Podvinjima 14. Kad je posjetio dobro groblje od ovako. Ne sjećam se od vojske, možda ono malo policije. Komšije. Oni su davno zaboravljeni. Mirovine i status manje su bitni od poštovanja prema žrtvama, kaže Ivan. Moji su retki Ivica i Ante koje je odlikovao Tuđman. Ostali, osim one medalje što su poginuli, nema je ništa. Pa nije, jer nisu ostala djeca zaslužila da dobiješ kakvu medalju. Mi ovi roditelji, unuci, sinovi. Ovo sad možda nisam trebao, jer su moja djeca dobila, ali trebali su i drugi dobiti. To je to poštovanje koje... To je to o čem mi pričamo. Upravo u čast hrabrim vitezovima koji su svoje živote položili u Zadarskom zaleđu 93. Ultramaraton klub Mazator pokrenuo je prošle godine memorijalni ultramaraton Kašić Slavonski Brod, u kojem trkači etapno pretreće dužinu od čak 500 km. U njemu, poručili su trkači, žele simboliku vječnog življenja hrabrih vitezova i još jednu potvrdu da njihovi životi smrću nisu prestali postojati. Želja je to i obitelji Majetić, čiji će sinovi Ivan i Anto zauvijek ostati zlatnim slovima upisani u hrvatsku povijest kao istinski heroji Domovinskog rata.